Ne, nije ovo slavonska stepska ravnica, već dalmatinsko krško polje u blizini mjesta Ninski Dračevac. Pozdrav, dragi fanovi Zadarske županije. Evo razlog što smo ovdje došli, jer smo čuli da ovdje postoji izvor, odnosno više izvora, vode prve kategorije, vode za piće. Jedan takav izvor je izoliran i iskorišten isključivo u tu svrhu. Ova lokacija se zove Izvor Oko, a mi smo širom otvorenih očiju i ušiju gledali i slušali ovu prirodu. Doduše, to oduševljenje ovisi o osobi. Tako, na primjer, moja je supruga prigovarala kao: šta imam tu gledati, kako voda teče? A dobro. Samo ti nastavi igrati svoje video igrice. Ovo je još jedan krak koji dotječe iz drugog vrila ili izvora. Ovaj vodotok se ulijeva u Miljašić Jarugu, a ona u Ninski zaljev. Evo, vidimo da su rasvjetale ove purple orhideje. A i drugo cvijeće, plavo, žuto, svakojako. Inače, zemlja, odnosno tlo i voda, zasebno i zajedno čine jako vrijedan gospodarstveni resurs, jer oni su potrebni za rast poljoprivrednih proizvoda i šuma. Evo ga, tipičan primjer auta za upolje.